2. svibnja slavimo dan naše općine, dan kada s ponosom slavimo naše ime, našu povijest i što je najvažnije, našu budućnost. Ono po čemu su Bibinje svjetionik u cijeloj našoj domovini jest naša demografska slika. Bibinje se ponosi svojim pozitivnim prirodnim prirastom, a naša najveća snaga su naši ljudi, a posebno naša djeca. Danas otvaramo ovaj vrhunski objekt koji je više od zgrade. To je dom za našu djecu i sigurnost za mlade obitelji. Dragi moji Bibinjci, dok god nas vodi ljubav prema ovom našem mjestu, Bibinje će rasti. U spomen na naših 5 preminulih vitezova i za sreću svake bibinske obitelji, sretan vam dan općine. Neka nam vječno živi naše Bibinje i jedina nam domovina Hrvatska. Hvala vam. Od srca čestitam načelniče na ovom projektu, čestitam i veseli me što će bibinjska djeca imati ovakav jedan objekt na raspolaganju i veselimo se novim generacijama koje će odrastati u najboljim mogućim uvjetima koji su zapravo dostupni. Jedan od prioriteta vlade da zaista učinimo sve što je moguće u cijeloj vertikali od dječjih vrtića pa do sveučilišta kako bi svako dijete u Republici Hrvatskoj imalo mjesto u dječjem vrtiću. Evo vidite da se to ostvaruje.